Dobar vam dan i dobrodošli. U tijeku je tematska sjednica Županijske skupštine. Na dnevnom redu našle su se dvije točke dnevnog reda, to je reorganizacija pravosudnog sustava te analiza stanja zdravstvene zaštite na području Županije. Sjednicu prati Dalibor Vuleta. Tako da, Županijska skupština danas tematski raspravlja o dvije vrlo aktualne teme, dakle ukidanje pravosudnih institucija u Slavonskom Brodu i spajanje Novogradiške i Brodske bolnice, odnosno aktualno stanje u zdravstvenom sustavu nakon te odluke. U dosadašnjem tijeku postignut je politički konsenzus svih opcija u Županijskoj skupštini o nužnosti zadržavanja Općinskog suda u Slavonskom Brodu. U nastavku se očekuje formiranje i usvajanje zajedničkih zaključaka koji će se sutra predložiti ministru pravosuđa Orsatu Miljeniću koji dolazi u Slavonski Brod na tu temu. Nastavljamo s praćenjem sjednice pa više detalja u narednim informativnim emisijama. Slavonsko-brodska glazbena publika imala je nesvakidašnju čast poslušati nastup ansambla Antifonos u pratnji svjetski poznatog lutnjista Edina Karamazova. Članovi Antifonosa iskristalizirali su se tijekom dugog procesa zajedničkog muziciranja u raznim sastavima. Od osnutka 2008. godine ansambl je nastupao na gotovo svim hrvatskim festivalima. Edin Karamazov slijedi jedinstvenu umjetničku viziju kombinirajući duh smjelog istraživanja i potragu za proširenjem granica tehnike repertoara za gitaru i lutnju. U crkvi Presvetog Trojstva mogla su se čuti djela Klaudija Monteverdija, Johana Sebastijana Baha i Dušana Bogdanovića, a bio je to nastavak dobre suradnje ansambla i Karamazova. Sviramo već, ovo nam je već, pa imamo u nogama odigranih utakmica, ono što se kaže. Gledajte, sad, istina je da ja kao lutnjist i vokalni ansambl, to je uvijek posebna kombinacija kao prvo, u vrijeme kad je bila je jako uobičajen, je bio takav setting glasovi i lutnja. A onda smo čak imali, svirali smo i nekakve moderniju smo glazbu svirali, pisano ovako za tu kombinaciju. Tako da svaki nastup nisu prečesti, ali svaki nastup nam je nekakav izazov i uvijek je malo drugčiji repertoar. Više od 60 konja i jahača, većinom iz Brodsko-posavske županije, okupilo se u Oprisavcima na već četvrtoj po redu manifestaciji pokladnog jahanja u toj općini. Običaj je to koji je u stara vremena bio neizostavan, a željom za očuvanjem tradicije u slavonska sela se vratilo na velika vrata. Oprisavci su općina koja se s pravom može pohvaliti s najvećim brojem uzgajivača i broja uzgajanih konja u Brodsko-posavskoj županiji. Općina je, što se tiče konjogojaca, najjača u Brodsko-posavskoj županiji, znači što se tiče individualnih uzgajivača konja. Vidjet ćete ovdje na samom pokladnom jahanju, vidjet ćete da to uglavnom jašu mladi i cure i dečki, tako da nije to onih preko 40 godina ima u biti najmanje, ovo sve omladina i oni podržavaju to, oni vole taj dio i nadam se da će to zaživiti i ostati. Što je to emocionalna inteligencija? Sve o tom terminu i njegovom značenju moći ćete doznati ukoliko večeras dođete na prvo predavanje u sklopu 7. tjedna psihologije u Hrvatskoj. Predavanje počinje u 18 sati u glazbenoj školi. Gost predavač je Vladimir Takušić s odjela za psihologiju Filozofskog fakulteta u Rijeci. Rukometaši Broda više nisu posljednje plasirana ekipa u natjecanju druge lige Sjever. U prvom kolu nastavka prvenstva oni su u derbiju Začelja na svom terenu s uvjerljivih 39-27 nadigrali Ilovu iz Grubišnog polja. Bila je to odlična utakmica Brođana koji su vrlo brzo slomili Ilovu. Ovaj susret pratilo je 300 gledatelja koji su na kraju vidjeli nekoliko atraktivnih poteza od strane domaće ekipe koja je najavila daleko bolja izdanja i pobjede u drugom dijelu sezone. Utakmicu su rukometaši Broda otvorili sa 6-0, a već u 15. minuti je bilo 14-2 i tu je već bio odlučen pobjednik. Iako su domaći imali 17 golova prednosti, do kraja su to smanjili na poraz od 12 razlike. U sjajnom domaćem sastavu izdvojili su se Josip Matićević s 10 i Emil Okružnik s 9 golova, dok je kod Ilove najučinkovitiji bio Ivan Taras sa 10 golova, od kojih je 7 postigao iz sedmeraca.
rezultat je došao očekivano, kao što smo i željeli, imali volju da pobjedimo, tako smo i ostvarili, ali naravno nakon napornih priprema 2 mjeseca sa 3 trenera, rezultat je došao očekivano, pobjeda, ja mislim jedna u nizu. U nastavku dana promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme, mjestimice s kišom. Na koplu slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka između 9 i 14 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Hvala vam na pozornosti.